Zagrebački velesajam će 17. i 18. svibnja ugostiti 150-ak regionalnih tvrtki na sajmu poslova Job Fair. Biće to mjesto susreta studenata s potencijalnim poslodavcima i uspješnim hrvatskim tvrtkama, a razgovarat će se i o mogućnostima rada u inozemstvu. No za mnoge studente Fakulteta elektrotehnike i računalstva te srodnih STEM fakulteta upravo taj sajam bio odskočna daska za zapošljavanje i ostanak u Hrvatskoj. S više od 10.000 IT tvrtki na tržištu, hrvatska IT industrija posljednjih godina bilježi brzi rast. Brojne hrvatske tvrtke nalaze se na listama najdinamičnijih europskih tvrtki prema Financial Timesu i 50 najdinamičnijih tehnoloških kompanija u Srednjoj Europi prema Deloitteu. Jaka hrvatska IT scena konstantno je u potrazi za talentima, a studenti danas imaju više nego ikada priliku na fakultetu upoznati realni sektor. Ja sam pronašao praksu u jednoj IT tvrtci koja se bavi razvojem aplikacija. To je ono što me najviše zanimalo u tom trenutku. Bili su jako pristupačni na samom job fairu i poslije toga fair je otvorio stručne prakse, prijave za stručne prakse i prijavio sam se, pozvali su me na intervju. Na praksi se razvijala aplikacija kao dio njihovog onboarding procesa gdje se novi zaposlenici upoznaju sa novim tehnologijama koje će se koristiti u toj firmi. Tu smo stvarno primijenili znanje koje smo naučili na fakultetu, tako da mi je to zapravo dalo jednu dobru motivaciju da učim, jer sam konačno vidio gdje mi to možemo primijeniti i što ovdje naučimo. Brojna poduzeća iz 14 industrija, većinom iz tehnološkog, informacijskog i komunikacijskog sektora, poput Dispacea, Fotomata, Spena, Infobipa, Valkona, velikih igrača na svjetskoj IT sceni, mladima će ponuditi razgovor jedan na jedan, poslodavac sa studentom. Razlog dolaska kompanije Valkon Croatia, znači konzultantske IT firme, na Job Fair ove godine zapravo je predstavljanje studentima. Ono što je nekako nama najvažnije od svega je zapravo ponuditi svoj internship studentima, vidjeti na koji način mi možemo njima prenijeti neko svoje znanje, dati im priliku ulaska u IT svijet, da uopće iskuse što sve IT tržište nudi studentima i s druge strane također nekako iskorištavanje već njihovih znanja i vještina koje su stekli na samom fakultetu. Trenutačno na Feru studira oko 4000 studenata i ne boje se da neće pronaći posao u Hrvatskoj. Ja bih volio ići u tom smjeru razvojnog inženjera, nekakvog softverskog arhitekta, i mislim da se na Feru može puno toga naučiti, a na Job Fairu pronaći praksa koja me može usmjeriti. Moja sfera interesa gdje pišem završni je biomedicinsko inženjerstvo. Stručnu praksu sam odrađivala kao mjeritelj. Kaže da ju je iznenadio veliki interes poduzetnika za njezino znanje. Na drugoj godini studija već odradila nekoliko ozbiljnih intervjua za posao. Obrazovanje kao takvo je baza i nudi uopće kapacitet studentima ili budućim zaposlenicima, kapacitet za daljnji razvoj, razumijevanje, korištenje svojih znanja i vještina. S druge strane, praktičan rad, one koji firme zapravo i nude u sklopu job faira studentima, je nešto što je primarno da bi se to dalje razvijalo i iskoristilo na pravi način. Na job fairu studenti će upoznati tehnološke trendove koji će najviše utjecati na to koja rješenja i kadrovi će se tražiti u narednom periodu. Job Fair je osmišljen kao sajam karijernih prilika da bi se studentima u biti približio na neki način cijeli taj radni sektor i dok su studenti. Jer dok si student na Fairu zapravo samo očekuješ da ćeš biti programer, to stvarno nije jedina profesija kojom se kasnije možeš baviti. I Job Fair zapravo otvara studentima na neki način cijeli taj prostor da vide da stvarno ne moraju cijelo vrijeme pisati kod. Postoji toliko različitih poslova i toliko različitih usmjerenja unutar samog IT-a. Pitanje je hoće li svoje vještine stečene na hrvatskim fakultetima i znanje na praksama u hrvatskim tvrtkama koristiti u Hrvatskoj ili inozemstvu. Puno je poduzetnika ovdje držalo govore o tome kako se u Hrvatskoj može sasvim lijepo i raditi i živjeti i ući u poduzetništvo, tako da mislim da bi mi najljepše bilo ovdje. Ja mislim da bi voljela otići van i možda tamo samo dobiti neko znanje, ali vratiti se u Hrvatsku i to znanje zapravo iskoristiti ovdje. Trenutno moje stajalište je da bih ostala ovdje jer organizacijom ovog job faira sam zapravo vidjela da stvarno ima prilike za
u biti pronaći karijeru i posao i nekakav smještaj tu i ne samo ostati nego i napredovati. Mogućnost rada na daljinu, ono što su nekada sanjali naraštaji studenata, danas je stvarnost. Biti kod kuće, a poslovati globalno. S druge strane, Hrvatska privlači ljude iz zemalja izvan Europske unije, posebice zahvaljujući kvaliteti života te programu digitalnih nomada. Mnoge međunarodne korporacije imaju predstavništvo u Hrvatskoj, a Hrvatske međunarodna priznanja. To je sve privlačnije okružje i za naše mlade ljude. Zadovoljstvo mi je u studiju pozdraviti gospođu Nikolinu Relić, savjetnicu u Centru karijera na Fakultetu elektrotehnike i računarstva i jednu od organizatorica Job Faira. Dobrodošli. Hvala vam. Dobar dan. Job Fair omogućava izravni kontakt studentima s tvrtkama koje će ih odvesti na tržište rada. Što ovim iskustvom dobivaju studenti, a što tvrtke? Što je pokazalo iskustvo proteklih godina? Pa što se tiče nekako cilja samog Job Faira, što studenti i tvrtke mogu dobiti od njega, nama kao fakultetu je dosta važno da studenti imaju nekakvu mogućnost da već tijekom fakulteta vide i da se educiraju zapravo što tržište nudi, zapravo da vide koje su sve mogućnosti i što nakon fakulteta oni mogu zapravo sa svojim studijem raditi. Na prvu se možda čini da je Job Fair ono sajam poslova, ali je mnogo više. Mi tu imamo različite sadržaje kroz koje studenti se mogu educirati o mogućnostima, odnosno novim tehnologijama koje su aktualne na tržištu rada. Mogu se umrežiti sa poslodavcima, vidjeti koje su to mogućnosti za praksu tijekom fakulteta, da steknu praktično iskustvo, ali isto tako i za suradnju na različitim projektima koje poduzeća sa fakultetom rade, a isto tako i što će raditi nakon fakulteta. S druge strane imamo i poduzeća koja također imaju priliku upoznati mlade studente, odnosno ljude koji će nekada biti njihovi budući zaposlenici, odnosno mogu se upoznati sa njihovim nekim interesima, težnjama, željama, što njih sada zanima, što je nekako aktualno. Također mogu se predstaviti budućim zaposlenicima kroz jedan vrlo direktan način u jednoj opuštenoj atmosferi i kroz različite sadržaje koje zapravo nudimo na sajmu. Zapravo ste odgovorili na moje sljedeće pitanje u sve te načine zapravo kako će se ostvariti ti kontakti, a tko će biti sudionici, neki su spomenuti u prilogu već. Tako je, znači s jedne strane imamo studente, s druge strane imamo poduzeća. Što se tiče poduzeća i njihovog sudjelovanja, tu imamo više od 150 firmi koje će se ove godine predstaviti na Job Fairu, tako da zaista svake godine pokušavamo studentima svih profila studija prikazati kako u Hrvatskoj zapravo imaju jako puno mogućnosti rada, ali naravno tu su i neka strana poduzeća koja se dolaze predstaviti. Tako da imamo različite industrije, različite mogućnosti, različita zanimanja koja se onda predstavljaju kroz sam poslova. Zanimljivo, ovi mladi ljudi već su sada rekli, dakle želimo steći iskustvo vani, ali želimo se vratiti i iskoristiti to znanje u Hrvatskoj. Može li hrvatsko tržište rada ispuniti očekivanja, evo konkretno studenata Faira? Može. Stvarno, svake godine imamo sve više i više nekako interesa od strane poduzeća i različite firme vide potencijal, naravno, u hrvatskom tržištu i studenti zaista nekako, što smo vidjeli u prilogu, žele ostati u Hrvatskoj. Žele ovdje raditi, ovdje im je ugodno, ovdje im je lijepo, nekako Hrvatska je ugodno mjesto za život. Tu su im prijatelji, obitelji i žele ostati, tako da i prilike su ovdje nekako dobre i pozitivne. Kada pričate sa studentima, kao što ste vidjeli u prilogu, zaista to tako je. Spomenut je IT sektor, stručnjaci koji mogu raditi za globalne tvrtke, a i drugi, naravno, druga područja, a živjeti u Hrvatskoj. Koliko je ta pojava uzela maha, posebice evo nakon pandemije? Što uočavate? Pa iz neke naše perspektive, naravno, tu postoji mogućnost da se iz Hrvatske radi za neku stranu firmu. To je neka mogućnost koju sigurno iskorištavaju ljudi kojima je interesantno raditi u nekakvom globalnom, odnosno internacionalnom ili interkulturalnom okruženju i zaista je ono uzbudljivo i odlično kada možete iz vlastitog doma, iz vlastite zemlje raditi za globalnu firmu koja se onda bavi različitim stvarima. Tako da
Sigurno postoje oni koji mogu iskoristiti to mogućnost. A u svoji trošite u vlastitoj zemlji. Tako je. Jednako važno. Nude se i sadržaji vezani uz rad u inozemstvu. Koliko su naši studenti, naši stručnjaci već u tom stadiju svog profesionalnog života, dakle kraj studija, početak neke karijere, koliko su zanimljivi stranim tvrtkama već tada? Pa zanimljivi su, zaista su zanimljivi. Ono što se svake godine pokazuje da nam dolaze strane firme, strana poduzeća na naše događaje, odnosno na sam poslova. Job fair, tako da i studenti, odnosno bivši studenti koji su nekad studirali, koji su otišli van kada se pokažu kao vrlo, vrlo dobri, izvrsni zapravo kandidati i zaposlenici, onda poduzeća vide potencijal i vraćaju se zapravo u Hrvatsku. Proteklih godina puno se priča o odljevu mozgova. Što vaši vršnjaci kažu o tome? Koji su razlozi odlaska ljudi, naših mladih stručnjaka u inozemstvo? Nekako zadnjih godina da mladi ne žele, barem što se tiče studenata fera, ne idu više, ono kako se nekako možda prije mislilo, da se ide van čisto onako da bi se otišlo. Zaista pokazao se trend da oni koji žele otići van, odlaze van iz razloga jer žele raditi nešto što ih zanima, a nema mogućnosti u Hrvatskoj. Znači to su nekakve specifične grane industrije, specifične stvari za koje ovdje nema mogućnosti i onda se odlaze educirati, odnosno raditi to van na različite načine. To nekad bude tijekom studija, odu na studij, na razmjenu, kroz Erasmus program ili kasnije kroz radno mjesto, ali dosta je zanimljivo da se oni žele i vratiti zapravo, kao što je kolegica u prilogu rekla, ali želim se nekada i vratiti. Nekako im to bude neku i dodatnu motivaciju da nešto što nema u Hrvatskoj donesu ovdje kasnije. Hvala vam na razgovor. Hvala vama.